Meditacija i afirmacije za mršavljenje. Vizualizacija svog najboljeg izdanja. Dobrodošla u meditaciju i afirmacije za mršavljenje. Ova meditacija je za tebe ako se želiš osjećati bolje u svom tijelu. Ako želiš smršavjeti, ali ne iz mržnje prema sebi, ne iz kazne, ne iz pritiska, nego iz ljubavi. Iz ljubavi i poštivanja prema sebi. Ova meditacija je za svaku ženu koja osjeća da je vrijeme za promjenu. Možda si dugo nosila višak kilograma, možda si se borila sa sobom, možda si pokušavala više puta, možda si odustajala, vraćala se starim navikama, jela iz tuge, stresa, dosade ili umora. Možda si svoje tijelo gledala s kritikom umjesto s nežnošću. Ali danas ne dolaziš ovdje da se osuđuješ. Danas dolaziš ovdje da se vratiš sebi. U prvom dijelu ove meditacije opustit ćemo tijelo i um. Zahvalit ćemo se ovom iskustvu s viškom kilograma, jer je i ono imalo svoju poruku. Možda te štitilo, možda ti je pokazalo gdje nosiš stres. Možda ti je govorilo da trebaš više pažnje, odmora, ljubavi ili podrške. Ali sada je vrijeme da se to završi. Sada prekidaš staru priču. Prekidaš to staro iskustvo i ulaziš u svoju novu realnost. Realnost u kojoj se osjećaš odlično u svom tijelu. Realnost u kojoj biraš sebe. Realnost u kojoj se hraniš s ljubavlju. Realnost u kojoj se krećeš s lakoćom. Realnost u kojoj više ne vodiš rat sa kilama i sobom. Zatim ćemo proći kroz afirmacije za motivaciju i disciplinu. Afirmacije koje će ti pomoći da ostaneš dosljedna, da napraviš male, zdrave izbore baš svaki dan. Nakon toga dolaze afirmacije protiv emocionalnom prejedanju. U tom dijelu nježno ćeš učiniti razlikovati stvarnu glad od emocionalne gladi. Učit ćeš zastati, udahnuti i čuti sebe. Prepoznat ćeš što ti stvarno treba. Možda to nije hrana, možda je to odmor, možda je to mir, možda je to zagrljaj, možda je to osjećaj sigurnosti. I zatim na kraju ulazimo u vizualizaciju nove tebe. Tu ćeš si dopustiti da prigrliš novu ja. Sada se udobno smjesti. Možeš zatvoriti oči. Udahni duboko. Polako izdahni. Još jednom udahni. Polako izdahni. Dopusti ramenima da se opuste. Dopusti licu da omekša. Dopusti čeljusti da se opusti. Dopusti tijelu da zna da je sigurno. Ovo je tvoje vrijeme. Vrijeme za novu tebe. Sada usmjeri pažnju na svoje tijelo. Bez osuđivanja. Bez kritike. Bez ljutnje. Samo ga osjeti.
Ovo tijelo te je nosilo kroz život. Nosilo te kroz lijepe dane. Nosilo te kroz teške dane. Ovo tijelo je nosilo sve tvoje emocije. Nosilo je sve tvoje borbe, sve tvoje promjene, sve tvoje tešine i sve tvoje pokušaje. Sada mu možeš reći hvala. Hvala ti. Hvala ti što si me nosila. Hvala ti što si bio uz mene. Hvala ti što si izdržao sve što sam prolazila. Hvala ti za ovo iskustvo s viškom kilograma. Hvala ti za lekcije koje si mi pokazao. Hvala ti što si mi pokazalo gdje se nisam dovoljno čula. Gdje sam se tješila hranom. Gdje sam se skrivala. Gdje sam bila umorna. Gdje sam trebala ljubav, a nisam znala kako je dati sebi. Ali sada je vrijeme za promjenu. Sada završavam ovo iskustvo. Sada prekidam staru priču. Sada više ne moram nositi ono što mi ne pripada. Sada biram novu realnost. Realnost u kojoj se osjećam lagano. Realnost u kojoj se osjećam zdravo. Realnost u kojoj se osjećam lijepo. Realnost u kojoj poštujem svoje tijelo. Realnost u kojoj biram sebe. Sada udahni. I izdahni. Sa svakim izdahom otpuštaš staru težinu. Ne samo težinu tijela, nego i težinu krivnje, težinu srama, težinu odgađanja, težinu starih navika i težinu uvjerenja da ne možeš. Ti sada biraš vjerovati da možeš. Sada nježno ponavljaju sebi ove riječi. Ja biram sebe. Ja biram svoje zdravlje. Ja biram svoje tijelo. Ja biram promjenu. Moje tijelo je spremno otpustiti višak. Moje tijelo zna kako se vraća u ravnotežu. Moje tijelo postaje lakše. Moje tijelo postaje zdravije. Moje tijelo postaje snažnije. Svakim danom osjećam više energije. Svakim danom osjećam više lakoće. Svakim danom donosim bolje odluke. Ne moram biti savršena da bih napredovala. Dovoljno je da se vraćam sebi. Dovoljno je da napravim jedan bolji izbor. Dovoljno je da nastavim. Ja sam disciplinirana na nježan način. Ja ne kažnjavam sebe. Ja podržavam sebe. Moja disciplina dolazi iz ljubavi.
Moja motivacija dolazi iz želje da se osjećam dobro. Moji koraci mijenjaju moj život. Svaki zdrav izbor me vodi bliže mome cilju. Svaka šetnja me vodi bliže mojem cilju. Svaki svjestan obrok me vodi bliže mojem cilju. Svaki trenutak u kojem izberem sebe je pobjeda. Ja mogu. Ja želim. Ja zaslužujem. Ja ću uspjeti. Sada usmjeri pažnju na navike koje su te možda prije vraćale unatrag. Možda si jela kad si bila tužna. Možda si jela kada si bila pod stresom. Možda si jela kada si bila umorna. Možda si jela kada si osjećala prazninu. I to je u redu. Ne moraš se osuđivati. Danas samo postaješ toga svjesna. Danas učiš zastati i danas učiš čuti sebe. Ponavljaj u sebi iduće riječi. Mogu zastati prije nego posegnem za hranom. Mogu udahnuti. Mogu pitati sebe što mi zaista treba. Možda mi treba odmor. Možda mi treba mir. Možda mi treba voda. Možda mi treba šetnja. Možda mi treba zagrljaj. Možda mi treba razgovor. Možda mi treba dopuštenje da osjetim emociju. Ja više ne moram jesti svoje emocije. Ja smijem osjećati. Ja smijem zastati. Ja smijem izabrati drugačije. Hrana je podrška mom tijelu. Hrana nije bijeg. Hrana nije neprijatelj. Ja jedem svjesno. Ja jedem polako. Ja jedem s poštivanjem. Ja slušam svoje tijelo. Ja znam kad sam gladna. Ja znam kad sam sita. Ja vjerujem svom tijelu. Ja se vraćam sebi bez krivnje. Čak i ako pogriješim, nastavljam dalje. Jedan obrok ne određuje moj put. Jedan dan ne određuje moj uspjeh. Ja se uvijek mogu vratiti sebi. Sada zamisli da stojiš na mirnoj ulici. Ispred tebe je predivan restoran. Toplo svjetlo dolazi iznutra. Veliki stakleni izlog otkriva unutrašnjost. Zastaješ ispred izloga i gledaš unutra. Za stolom sjedi žena. Opuštena je. Smije se. Uživa u trenutku. Uživa u sebi. I dok je promatraš, polako shvaćaš. Ta žena si ti. Tvoja nova verzija. Tvoje najbolje izdanje.
Pogledaj je. Pogledaj kako sjedi. Njeno držanje je uspravno, ali opušteno. Njeno lice je nasmijano. Njen osmijeh je iskren. Njene oči sjaje. Ona ne skriva sebe. Ona ne pokušava biti neko drugi. Ona je potpuno svoja. Pogledaj kako je odjevena. Odjeća joj savršeno pristaje. Osjeća se ugodno u onome što nosi. Ne povlači odjeću da se skrije. Ne razmišlja o tome kako izgleda iz svakog kuta. Ona je prisutna. Ona zrači. Zrači lakoćom. Zrači ženstvenošću. Ona zrači sigurnošću i unutrašnjim mirom. Ona zrači onim tihim samopouzdanjem koje ne treba dokazivati. Pogledaj ju kako izgleda. Njeno tijelo je lakše, zdravije, sretnije, snažnije. Ali ono što je najljepše nije samo u izgledu. Najljepša je njena energija. Aura oko nje zrači. Ona se osjeća savršeno u svom tijelu. Ona se osjeća slobodno, ponosno, posebno. Ne zato što je savršena, nego zato što je konačno u miru sa sobom. Pogledaj što je čini drugačijom. Ona više ne vodi rat sa sobom. Ona ne jede iz kazne. Ona ne uskraćuje sebi ljubav. Ona bira ono što joj podržava. Ona zna da vrijedi. Ona zna da može. Ona zna da je posebna baš takva kakva jest. Njena posebnost nije samo u njenom tijelu. Njena posebnost je u načinu na koji živi, u načinu na koji se smije, u načinu na koji bira. Ona poštuje sebe. Ona ne odustaje od sebe. Sada polako prilaziš vratima restorana. Otvaraš vrata, ulaziš unutra. Osjećaš toplinu prostora. Čuješ tihe zvukove oko sebe. Osjećaš mir. Korak po korak prilaziš tom stolu. Tvoja nova ja te gleda. Smiješi ti se. Nema kritike, nema osude, nema pritiska. Osjetiš samo ljubav. Samo poziv. Kao da ti govori: dođi, spremna sam. Prilaziš bliže. Sjedneš na njeno mjesto. I polako, nježno stapaš se s njom. S novom verzijom sebe. S verzijom sebe koja već zna. Koja već vjeruje. Koja već bira drugačije. Koja već živi svoju novu realnost. Udahni. Udahni i osjeti kako njena energija postaje tvoja energija.
Kako njeno samopouzdanje postaje tvoje samopouzdanje. Kako njezin mir postaje tvoj mir. Kako njezina lakoća postaje tvoja lakoća. Njezina disciplina postaje tvoja disciplina. Njezina ljubav prema tijelu postaje tvoja ljubav prema tijelu. Sad si ti ta žena. Sada ti sjediš za tim stolom. I sada si ti u svom najboljem izdanju. Osjećaš se fenomenalno. Osjećaš se odlično. Osjećaš se lagano. Osjećaš se lijepo. Osjećaš se prisutno i osjećaš se slobodno. Sada pogledaš svoj tanjur. Na njemu je hrana koja te podržava. Hrana koja je svježa. Hrana koja je hranjiva. Koja je ukusna. Hrana koja daje energiju tvome tijelu. Vidiš nešto lagano i ukusno. Vidiš hranu koju voliš i jedeš ju s mirom. Jedeš polako, osjećaš okus, osjećaš teksturu. Nema žurbe, nema prejedanja. Samo ti, tvoje tijelo, tvoj obrok i tvoje samopouzdanje. Govoriš sebi. Ja mogu uživati u hrani i ostati u ravnoteži. Ja mogu jesti polako. Ja mogu stati kad sam sita. Ja mogu birati ono što mi koristi. Ja mogu voljeti hranu i voljeti svoje tijelo. Ja mogu jesti bez krivnje. Ja mogu hraniti sebe s ljubavlju. Nastavljaš jesti. S lakoćom, s poštivanjem. Tvoje tijelo zna kada je dovoljno. Ti ga slušaš, ti mu vjeruješ i ti si sigurna. Sada završavaš obrok i ustaješ od stola. Izlaziš iz restorana i krećeš prema domu. Hodaš lagano. Osjećaš svoje tijelo. Osjećaš svaki korak. Osjećaš tu novu energiju u sebi. Nešto se promijenilo iznutra. Dolaziš kući i ulaziš u svoj prostor. Prilaziš ogledalu. Stojiš točno ispred njega i gledaš sebe. Ne tražiš mane. Ne tražiš što još treba popraviti. Ne uspoređuješ se. Samo se gledaš. S ljubavlju, s poštivanjem, s nežnošću. Pogledaš se u oči i počinješ govoriti sebi. Ja sam žena koja bira sebe. Ja sam žena koja poštuje svoje tijelo. Ja sam žena koja više ne odustaje od sebe. Moje tijelo je moj dom. Moje tijelo zaslužuje ljubav. Moje tijelo zaslužuje brigu. Moje tijelo se mijenja s lakoćom. Moje tijelo postaje lakše. Moje tijelo je zdravije. Moje tijelo je snažnije. Moje tijelo zna kako se vratiti u ravnotežu.
Ja jedem svjesno. Ja jedem mirno. Ja jedem s ljubavlju. Ja biram hranu koja me podržava. Ja se krećem jer volim svoje tijelo. Ja pijem vodu jer poštujem svoje tijelo. Ja odmaram jer čujem svoje tijelo. Ja se vraćam sebi svaki dan. Ja sam disciplinirana. Ja sam motivirana. Ja sam nježna prema sebi. Ja sam snažna. Ja sam lijepa. Ja sam posebna. Ja sam dovoljna. Ja sam vrijedna ljubavi. Ja sam vrijedna promjene. Ja sam vrijedna života u kojem se osjećam odlično. Svakim danom sam bliže svom najboljem izdanju. Svakim danom osjećam sve više lakoće. Svakim danom osjećam više sigurnosti. Svakim danom sve više volim sebe. Svakim danom moje tijelo postaje moj saveznik. Ja ne čekam da smršavim kako bih voljela sebe. Volim sebe sada. Sad još jednom duboko udahni i izdahni. Osjeti svoje tijelo. Osjeti mir. Osjeti novu odluku u sebi. Ova nova verzija tebe nije daleko. Ona je već u tebi. Svakim izborom ti si joj bliže. Svakim pokretom, svakim dahom i svakim svjesnim obrokom. Ti to možeš i ti to znaš. Ti vrijediš i ti si spremna. Od danas počni birati svoje zdravlje. Od danas počni birati svoje tijelo. Od danas stupaš u svoju novu realnost. Sada polako pomakni prste na nogama. Pomakni prste na rukama. Udahni. I polako se vrati u ovaj trenutak.